u Novi Megabajte susrete koji jesu 19, ali ih mi računamo kao da su 20. Zašto 20? Zato što nam je 20 godina kluba, a zbog korone smo preskočili, pa eto zato samo nisu 20. Tako da smo išli sa malo jačim programom, malo smo sve pojačali, to dalje ćete čuti kroz cijelo izlaganje, ali znači bit će dva stage-a koji će biti puno jači na prošle godine. I uglavnom napadamo koji do sad svaki godina jače i jače. To je sve za uvod, predsjedniče. Dobro. Vladimir Elbol Pipko, dopredsjednik kluba, glavni za glazbeni program, osobni prijatelj Ivice Propadala, teške industrije, CNC ekipe i tako. Pipko, izvoli. Evo, ja sve lijepo pozdravljam. Evo, malo ću kratko samo znači, u programu. Da vidite i sami da smo malo pojačali, malo smo napravili neke različitosti, da probamo nekako dobiti tu mlađu populaciju koja će biti sad možda i atraktivnije. Pa evo, krenio bi, znači, The Flyer, prvi Zagreb, znači, odlična ekipa, sa Marijom koji je i direktor Kovača, koji je direktor CMC-a, pa smo eto malo i njegov basnac, nekako bendovi sa strane, isto dovedu u Slavonski Brod. Iza toga, možda i nosite cijelog moto susreta je Diva Turner koja je znači, original praktički i izgledom i fizički i glasom znači naše dive, praktički dive Tine Turner. Ozbiljan program, ozbiljno atraktivan program, znači svakako treba doći pogledati, ali to nije, mislim, na ovim pregledima ne vjerujem da će vidjeti igre nastupati, tako da se to može pogledati. Oni inače dolaze iz Nizozemske, tako da je to evo stranac, uspjeli smo stranca ove godine tako da već dovesti. Iza toga, znači ove godine sam pokušao malo, na primjer, taj trap rap ubaciti, što je sve popularnije u Hrvatskoj sada, tako da će biti u dva dana nositelji Vojko V, Z++ i Grš, znači nije troje kao, mislili smo čak staviti isti dan, ali eto, ostali smo na dva dana, tako da ne bude stigao da ima malo popunjeno za tu populaciju mlađu, koja se pokazalo da će se jako biti veliki odaziv mladih radi te same trap rap. Što se tiče subota, to otvaraju nam Bang Bang, znači naravno Lara Antić, Hrvoje Prskalo, znači ekipa savršena, neke novitete, nove pjesme, tako da bi tu moglo biti isto zanimljivo. Trio, kao i svaki godin, znači oni su praktički od početka susreta, koji su uzreti, oni nam sviraju, tako da smo ih samo jedan dan, inače su bili dva dana, a smo ove godine da okomponiramo nekako, da opet i nastupaju, a da dobijemo neki manju priču, da bude što atraktivniji taj sami nastup. Iza toga, znači, Croatia, Pink Floyd show, znači praktički dečki pola Karlovca, Zagreba, znači taj dio, ali su oni nastupom samim više vam je kao predstava nego što je, znači praktički koncert sa efektima, sa ludim nastupom, znači nešto isto kao za što bi stvarno trebalo pogledati, što nešto što nije vidljivo uopće bilo na ovom nekim dijelovima koji su predovamo i završava znači Gršek.